dan svima, lijep pozdrav. Evo, kako smo i najavili, dakle, današnja tema je, su kompenzacijske mjere za korisnike mjere roditelj, odgojitelj. Evo, dajte mi priliku da prvo kažem par riječi uvodno, a onda ću predstaviti pojedinačno svaku od mjera. Podsjetit ću da smo, dakle, 29. srpnja uputili novi prijedlog izmjena i dopuna odluke. Prošlo je to javno savjetovanje i prije tjedan dana, 28. kolova, izvijestili smo i o tom javnom savjetovanju. Ovaj put je u javno savjetovanje pristiglo 26 priloga. To je vrijedi možda usporediti sa prvim prijedlogom koji je išao na skupštinu prošle godine u listopadu. Tada je priloga javnom savjetovanju bilo 426. Dakle, ovaj put je bilo značajno manje interesa šire javnosti za samu novu odluku. Vjerujem da je to iz toga što zapravo već više od godine dana vodimo javnu raspravu o ovoj temi u kojoj smo doista se trudili kao gradska uprava i ja osobno biti dostupni i udrugama i svim zainteresiranim na ovu temu i objašnjavati zapravo razloge zašto se ona mijenja. Sam dana govorila i sad ću to danas još jednom ponoviti, da je glavna kompenzacijska mjera za roditelje, odgojitelje, kao i za sve druge roditelje vrtićke dobi u Zagrebu, ubrzana izgradnja vrtićkih kapaciteta. Od početka ne slučajno vežemo ove dvije teme, jer je prošla gradska vlast radila mnogo pogrešaka, pa onda i to da je donijela doista mjeru koja je suprotna i suvremenim spoznajama i EU smjernicama, pa i nacionalnoj strategiji koja se tiče uključivanja djece u rani predškolski odgoj i obrazovanje. Donijela je mjeru, dakle je prošla vlada 2016. kojom je zabranila korisnicima mjere odgojitelja da upisuju djecu u vrtić. Nije radilo, nije se dobro planiralo i mi ne slučajno, kažem, vežemo ove dvije teme jer doista roditelj odgojitelj ove godine košta preko 530 milijuna kuna. Dakle, izgraditi nove vrtiće nije moguće i istovremeno zadržati mjeru koja ovako fiskalno opterećenje za grad. A nove vrtiće moramo izgraditi jer su oni za dobrobit, kažem, svih roditelja vrtićke dobi i doista tu moramo širiti kapacitete na sve moguće načine da to ubrzano nadoknadimo, taj zaostatak. No, ono što sam rekla i kod javnog savjetovanja prošli tjedan, svjesni smo da ova specifična skupina roditelja i odgojitelja koji su većinom žene, većinom su u srednjoj dobi, većinom možemo očekivati da im jest otežan povratak na tržište rada. Neke od njih su godinama iza tržišta rada, neke možda nisu ni bile na tržištu rada. Na taj se način u javno savjetovanje uključila bila i pravobraniteljica i doista smatramo, dakle, pravobraniteljica za ravnopravnost spolova i smatramo to validnim argumentom. I stoga ću danas predstaviti, dakle, četiri nove mjere koje se prvenstveno fokusiraju na to kako olakšati ovim korisnicama povratak na tržište rada. Prvi program koji se odnosi na obrazovanje jest nešto što ćemo provesti u suradnji sa vlastitom ustanovom, dakle sa pučkim otvorenim učilištem, koji, kao što vjerujem da znate, provodi izuzetno veliki broj programa kojim se stječu određene kvalifikacije. Preko 150 različitih programa, verificiranih programa, dakle koji vam u tom smislu daju kvalifikaciju, odnosno novo osposobljavanje koje se bilježi u eranu knjižicu i u tom smislu možete doista prema sadašnjim potrebama na tržištu rada zapravo se osposobiti za neko novo zanimanje. Ako bi to propustili učiniti, znači upisali se, a ne završili, onda ne bi ostvarili pravo na sufinanciranje. Pučko otvoreno učilište je učilište koje je specijalizirano upravo za osposobljavanje i za kvalifikacije za obrazovanje odraslih i oni svoje programe provode kroz cijelu godinu. Fleksibilni su u tom smislu da pokreću programe prema interesu onih koji su zainteresirani. Tako da smo s njima dogovorili da od 15. rujna na stranicama Pučkog otvorenog učilišta budu dostupne sve informacije i pozivamo da u tom smislu korisnike da od 15. rujna i slobodno zovu Pučko otvoreno učilište i naravno ovdje u grad mogu, o tome ću isto nešto reći na kraju, ali imat će sve informacije kako ostvariti onda to pravo upisa i kako preuzeti onda i tu obvezu ako žele steći neku kvalifikaciju. Unutar modula tog koji nudimo korisnicima, nudimo i mentoriranje jedan na jedan. Znači da oni koji se doista odluče po završetku takve edukacije pokrenuti posao, imat će potporu u plavom uredu da prođu kroz papirologiju, dakle da se olakša samo pokretanje tog posla. Program ćemo ponuditi da se odvijaju uživo ili online. Dakle, ovo su dodatni programi na ono što Plavi ured već radi i bit će omogućeni
specifično korisnicima mjere i isto kao kod pučkog odgojnog učilišta od 15. rujna na stranicama plavog ureda bit će sve informacije i kontakti na koje se korisnici mogu javiti. Znači to su dva programa. I sada druga dva koja se tiču potpora. Jedna potpora će biti specifično za samozapošljavanje korisnika mjere roditelj odgojitelj. Ovdje dozvolite isto, dakle, mali uvod. Hrvatski zavod za zapošljavanje provodi zapravo opsežni program samozapošljavanja, ali za to da bi se prijavili na samozapošljavanje, na potporu za samozapošljavanje u HZZ-u, morate biti nezaposleni i morate imati mjesečni primitak maksimalno u visini prosječne mjesečne naknade. To je sad 2560. Dakle, korisnici mjere roditelj odgojitelj sada ne kvalificiraju za potpore HZZ-a i tu zapravo ulazimo onda mi kao grad Zagreb koji imaju specifičnu potporu za samozapošljavanje korisnicima dok su još korisnici. I četvrta mjera je dakle potpora za očuvanje i razvoj obrtničkih djelatnosti. Ovo nije nešto što je novo za grad Zagreb. Grad Zagreb svake godine provodi ovaj natječaj za male potpore, dakle, prema obrtništvu i to se odnosi na tradicijske obrte, deficitarne obrte, proizvodne obrte. Ono što smo ovdje napravili ovog ljeta je izmijenili pravilnik na način da smo dodali u kriterije bodovanja da dobijete ekstra bodove ukoliko ste ili samozaposleni ili zaposlite opet korisnika mjere roditelj odgojitelj.